Veliki uspjeh postigli su učenici tamburaši na regionalnom natjecanju u sklopu 57. Hrvatskog natjecanja učenika i studenata glazbe i plesa, koje je održano 1. i 2. ožujka 2019. godine u Požegi. Evo, osvojio sam prvo mjesto. Takmičio sam se u trećoj kategoriji disciplina biscevnica. Bilo je još 14, ali samo je 4 prošlo kojima sam ja. Pa moja skoro cijela obitelj svira, pa tak sam i ja počinio ovim stopama. Uz odličnu drugu nagradu Nikole Vinceka, Josipa Matanovića i Marka Nosića osvojili su prve nagrade koje će ih odvesti na državno natjecanje u travnju ove godine. Prvo natjecanje je bilo u Požegi, međunarodno je to isto prva nagrada i zato mislim postupiti dalje sa što boljim rezultatima. Jednu godinu sam išao kod profesora Nene Seletkovića, on me potaknuo da mogu ići u ovu glazbenu školu i da me kao suradnici glazbene škole mogu primiti. Konkurencija je bila velika, no kažu učenici, prezadovoljni su. Ovo mi je sada 6. godina, bavim se otprilike 6 godina, krenuo sam glazbenu školu zato što mi braća sviraju i planiram upisati srednju glazbenu školu. Što bi poručio ostalima, zašto da se bave glazbom i koliko to tebe ispunjava u životu? Da se bave glazbom zato jer može glazba opustiti i ne pada znoj s njim.